Prije godinu dana okončana je energetska obnova zgrade Kliničkog bolničkog centra Split na Križinama. Bio je to najsloženiji i najvrijedniji projekt energetske obnove zgrada javnog sektora u Hrvatskoj. U obnovu je uloženo 78 milijuna kuna. Više od 350 ljudi sudjelovalo je u radovima, više od 30 hrvatskih tvrtki te oko 160 radnika bilo je prisutno na gradilištu svaki dan. Sada kreće obnova bolničke zgrade na Firulama. Upravo danas je u prostoriji ministarstva predan projekt energetske obnove Kliničkog bolničkog centra Firule. Projekt je vrijedan 170 milijuna kuna i očekujemo početak radova u idućih 15 do 20 dana. Bez obzira na radove, bolnička zgrada na Firulama će biti u funkciji te pružati zdravstvene usluge građanima. Samim projektom obuhvaćena je zamjena stolarije, izrada nove kotlovnice, izrada novog krovišta, odnosno termoizolacije na krovištu i toplinska ovojnica. Tu su i određeni projekti zaštite vode, no oni idu u drugoj fazi. Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja uhvatilo se u koštac i s energetskom obnovom derutnih poljudskih bazena. Riječ je o projektu vrijednom 50 milijuna kuna. U tijeku je žalbeni postupak po javnoj nabavi. Očekujemo da će i on biti gotov u idućih 15 dana, te da ćemo ugovoriti radove i krenuti u realizaciju i tog za grad Split vrlo važnog projekta. Program energetske obnove zgrada javnog sektora 2016. do 2020. godine spreman je za iduću vladu. Program obnove više stambenih zgrada težak je 70 milijuna eura, a stambenih zgrada još 30 milijuna. Hrvatska će u idućem razdoblju imati mogućnost povlačenja 211 milijuna eura iz fondova Europske unije za obnovu zgrada javnog sektora. Započela je nova školska godina. Najuzbuđeniji su zasigurno prvašići koji su prvi put sjeli u školske klupe. Veliko uzbuđenje vladalo je među više od 300 učenika osnovne škole u Odri koji su nakon dvije godine radova napokon krenuli u novu i moderno uređenu školu. Sretan je ovo početak nove školske godine. Peti ste razred, dvije godine ste išli na Kajzericu, sad ste u novoj školi, kako vam se sviđa? Odlično. Izgleda bolje nego ona na Kajzerici. Da, puno. Hoće vam sad ovo biti bliže, štedit ćete vrijeme, nećete putovati više. Možemo ići s biciklom, jer ima tamo držači vani za bicikle. Novom školom zadovoljni su učenici, no još zadovoljniji roditelji i ravnatelj škole. Ovo za nas povijesni trenutak, iz razloga što ovo čekamo stvarno 40 godina. I što konačno imamo školu koja je po svim pedagoškim standardima, koja je prilagođena učenicima, koja je vrlo moderna kao što ste vidjeli, potpuno opremljena. Ovo je velik događaj za ovo mjesto i nakon duge borbe, znači dobili smo novu zgradu škole, evo gradonačelnik obećao i novu dvoranu. Učenici škole u Odri novu sportsku dvoranu morat će čekati još barem dvije godine, a u paralelno građenje škole i dvorane nije se krenulo, objašnjava ravnatelj, zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa. Dvorana bi se tako trebala početi graditi na godinu, dok se završetak očekuje 2018. Danas će imati tjelesni u razredima, dok ne bude, ali to nama nije nikakav problem. Mi smo 40 godina bili bez dvorane, pa sačekat ćemo još jednu. Možemo se snaći malo u razredima, kad je kiša, imamo vani teren i bit će to sve dobro. Školu je svečano otvorio zagrebački gradonačelnik. Razmišljamo kad ćemo iduće godine na proljeće početi graditi dvoranu koje nema. Razriješit ćemo imovinsko-pravne stvari do nove godine i na proljeće iduće godine, do polovice iduće godine početi raditi ovdje dvoranu. Prvi dan škole zagrebački osnovnoškolci i srednjoškolci u škole su krenuli praznih torbi jer su ih na školskim klupama dočekali besplatni udžbenici. Prvi put besplatne udžbenike zahvaljujući gradu Zagrebu dobili su i osnovnoškolci iz Petrinje. Besplatni udžbenici za Petrince dio su Bandićevih 7 socijalnih mjera koje gradska skupština usvojila prošlog tjedna na izvanrednoj sjednici. Nakon ljetnih praznika školska zvona oglasila su se i u zadarskim školama. Posebno svečano bilo je u osnovnoj školi Petar Preradović, gdje je tehnički ministar obrazovanja Predrag Šustar svim učenicima Hrvatske poželio sretan početak i uspješnu novu školsku godinu. Učenje je zaista predivna stvar. To je nekako čovjekovo poslanje, da uči, da saznaje. I ovako, osvrćući se, pitala je prije kolegica na moje djetinjstvo, moje školovanje, iako ponekad se to čini tegotno, zapravo najljepša stvar je učiti, to je nekako priroda čovjeka da spoznaje i mi samo moramo učiniti to da ta spoznaja ne bude ometana lošim infrastrukturnim uvjetima. Mi moramo ostvariti preduvjete i onda će to zaista biti tako kako smo razgovarali.
prvi dan škole, pogotovo za prvašiće, je vrlo važan i bitan dan u životu, naravno njihovom, ali njihovim roditeljima. Ali, evo, poručio bih sretno da budu dobri učenici, da uče, ali ne samo prvašićima, nego doista svima. Znanje je nešto što je čovjeku vrlo važno i bitno i znanje je nešto što je tvoje. I s čim onda imaš jedan praktički kapital za cijeli život i ko je pun znanja, ko ima znanja, taj se ne treba bojati za svoju perspektivu i za svoju budućnost. Tako da, ja znam, svi su išli u školu i svima je nekad bilo teško učiti, ali učenje je doista temelj jedne sigurne budućnosti. Školovanje je glavni segment odgoja djece, a kako bi upravo ovo razdoblje u dječjem životu prošlo bez stresa i straha, bitna je suradnja između školskih institucija i roditelja. Mi nastojimo izaći u susret roditeljima. Roditelji su nama zapravo jedan faktor vrlo bitan i s njima razgovaramo i osluškujemo njihove potrebe. Zato smo uveli i produženi boravak, zato smo uveli tu jutarnju smjenu da im olakšamo. Ljudi rade, ljudi nemaju gdje ostaviti svoju djecu. Naša djeca imaju prvi i drugi razred produženi boravak, bilo bi idealno kad bi postojao još barem treći i četvrti i onda bi to uvelike olakšalo djeci. Tako, trudimo se, svake godine radimo nešto novo i stalo nam je do te suradnje s roditeljima. Evo, kako vi pamtite svoje školske dane, po teškom gradivu ili po druženju? Po jednom i po drugom. Po jednom i po drugom. Znate, kad sam ja išao u školu, naravno, a valjda kao sva djeca, volimo ići u školu, ali nismo voljeli nekad ići u školu, pa bi jedva čekali praznike, tako dalje. Ali to su lijepi i važni dani. Kad sam počeo studirati, onda su mi govorili studentski dani su ti najbolji dani u životu. Mislio sam, ko mi to govori, kakvi studentski dani tamo gore, daleko od kuće, bez... Naravno, kad vrijeme prođe, onda vidite doista da su to najljepši dani u životu. Treba još istaknuti kako je Zadarska osnovna škola Petar Preradović od ove školske godine uvela jednosmjenski rad, što je resorni tehnički ministar i pohvalio, te naglasio kako se radi o europskom standardu kojem težimo u svim hrvatskim školama. U Bedekovčini je održana manifestacija Susret riječi Bedekovčina 2016. s nekim novitetima. Na inicijativu Savjeta mladih Bedekovčina uveli smo još jednu dodatnu kategoriju i to za one najmlađe, za učenike do 19 godina. Slali su nam esej na temu knjige koje bismo voljeli čitati. U sklopu toga i u sklopu nekako obrazovanja tih najmlađih učenika održali smo upravo i okrugli stol gdje smo malo razgovarali o tome što to znači danas biti književnik i kako izgleda nekakva naša današnja književna politika, odnosno kako od onih prvih tekstova doći do objavljivanja knjige. Kao i svake godine, na natječaj se odaziva veliki broj pjesnika i književnika. Primili smo 300-tinjak radova, od toga smo odabrali 40-tak radova za zbornik. Nagrađena su tri rada. Prva nagrađena je pjesma Gorana Gatelice, zove se Zvezde tancem gasnući kobernice, dakle na kajkavskom narječju. Zatim imamo drugu nagrađenu, Franka Stipkovića, Jantarna svjetlost, vrlo kratka, neobična pjesma. I treća nam je priča pod imenom Peticija Petra Nesambulek iz Čakovca. Uz pjesme i priče na susretu riječi se posebno nagrađuju i eseji. Tri nagrađena eseja, treća nagrada je Robert Raos iz Rijeke, isto nam se pridružio danas na okruglom stolu. Matija Vukić iz Začutja je druga nagrada, a prvu nagradu osvojila je Lara Gredičak iz Oroslavlja. Najbolji rad ove godine je napisan na kajkavskom jeziku, a spada pod poeziju. Pisati na kajkavskom, to je po meni jedan od najboljih osjećaja, zato što time čuvam ono nešto drevno našeg naroda. To je naš jedan od, pored čakavsko-kajkavski izričaj, kojeg je po meni kod mladih ljudi relativno malo danas preostalo u pisanju,
i nekako kao da su se udaljili od toga. Susret riječi privlači dosta ljudi iz Hrvatskog Zagorja i šire okoline koji vole pisanu i govorenu riječ. Svaki puta je ovdje u Bedekovčini lijepo čuti krasne pjesme, kratke priče u interpretaciji naših mladih umjetnika i svaki puta iznova se veselimo ovom susretu jer stvarno susret riječi, književnika i nas svih koji zapravo živimo ovdje tu u okolici. Sama manifestacija je posebna po tome što mladi umjetnici imaju priliku nastupiti te oživjeti svoje doživljaje s papira koje na jedan lijep i osjećajan način prenose publici. Novi CT uređaj vrijedan 5,5 milijuna kuna od danas je na raspolaganju zadarskim pacijentima. Radi se o jednom od 13 CT uređaja za kompjutorsku tomografiju koje je nabavilo Ministarstvo zdravlja sredstvima iz EU fondova. Danas svjedočimo ovdje nečemu što nije uobičajena praksa za zadarsku bolnicu. Dakle, po prvi put, od kad je samostalne Hrvatske države, jedan ovakav uređaj ove vrijednosti je dobijen od sredstava ministarstva. Odnosno, ministarstvo je osiguralo sredstva iz ovaj puta iz fondova Europske unije da bi jedan ovakav uređaj došao u bolnicu Zadar. Što to govori? To govori o tome da je cijelo vrijeme Zadarska bolnica bila jedna od predvodnika razvoja zdravstva u Hrvatskoj na način da je lokalna zajednica vodila brigu i račun o tome. Dakle, nikad nisu posustali, bez obzira na to kakve su bile okolnosti i uvijek su se pronalazili načini i sredstva na koji način dignuti kvalitetu življenja u svojoj sredini, u sredini u kojoj živimo i na taj način dajući važnost zdravstvu. Opća bolnica Zadar do sada se opremala zahvaljujući isključivo trudu lokalne samouprave te brojnim donacijama, a ovo je prvi put da je resorno ministarstvo osiguralo sredstva za kupnju uređaja za potrebe zadarske bolnice. Od ratnog vremena bolnica se postepeno, znači ali sigurno razvijala što se tiče edukacije osoblja, znači liječnika, odnosno medicinskih tehničara. Postepeno smo i nabavljali opremu, te 1993. godine bolnica Zadar je dobila prvi CT uređaj. Nakon toga smo dobivali niz ultrazvučnih aparata, stupova za preglede gastroskopije, kolonoskopije, magnetnu rezonancu, angiosalu, jednu, drugu, treću. Sve to smo dobili zahvaljujući razumijevanju županije, odnosno grada Zadra i gospodarstvenika Zadarske županije. Vrijednost tih investicija je bila preko 55 milijuna kuna. Evo današnji dan, prvi put bolnica Zadar dobiva nešto od Ministarstva zdravlja, zahvaljujući ministru Dariju Nakiću, dobili smo vrijedan CT uređaj koji je vrijednosti 5,5 milijuna kuna. CT uređaj za kompjutorsku tomografiju podići će kvalitetu usluge svim pacijentima koji gravitiraju Zadarskoj bolnici, ali i turistima kojih je iz godine u godinu sve više. Bilo je puno ulaganja u opću bolnicu Zadar kroz ove protekle godine, ali nije bilo, kao što je rekao ravnatelj, slučajeva da ministarstvo nabavlja opremu. Sva ulaganja su bila u objekte, a ovo je evo prvi put da ministarstvo daje i za dijagnostičku opremu koja će popraviti kvalitetu zdravstvene usluge za sve naše žitelje, kao što sam rekao, i za sve naše branitelje, za sve turiste koji dolaze ovdje na ovo područje, a ima ih sve više. Kako bi se spomenuti CT uređaj mogao staviti u funkciju, trebalo je adaptirati određeni prostor. Novi CT je tako smješten u prizemlju internog odjela, a vrijednost uređenja prostora iznosila je 400 tisuća kuna. Miris ribljeg specijaliteta fiša širio se obalom jezera Rakitje na još jednoj svetonedeljskoj fišijadi. 38 ekipa iz svih dijelova Hrvatske natjecalo se za titulu najboljeg fišmajstora, a za mnogobrojne posjetitelje kuhao se besplatni fiš od 600 kg ribe. U iščekivanju ribljeg specijaliteta posjetitelji su uživali i u pučkim igrama. Posebna atrakcija naše fišijade je svakako i pripremanje fiša u velikom kotlu od 600 litara. Sav fiš za posjetitelje je besplatan, on će se dijeliti u 16 sati po završetku službenog natjecateljskog dijela. Danas se priprema ukupno 700 kile ribe, dakle što u velikom kotlu, što u kotlićima natjecateljskih ekipa. Svi posjetitelji mogu kušati i degustirati fiš besplatno.
besplatno. Za posjetitelji smo pripremili i pučke igre sa bogatim nagradama sponzora. Titulu najboljeg fišmajstora ponijela je ekipa iz Donjeg Miholjca, a titula najsimpatičnije natjecateljske ekipe pripala je ekipi Maksovih mališana iz Rakitja. Gromoglasnim pucinjevima Kuburaškog društva Gromovnik završena je ovogodišnja fišijada, a zabava je potrajala do kasnih večernjih sati. I ove godine međunarodni atletski miting Memorijal Borisa Hanžekovića kupit će brojne zvijezde svjetske atletike, a 66. izdanje memorijala bit će otvoreno bacanjem kugle na platou zagrebačkih fontana. Naše cure u Riju su napravile 50% organizacije. Na nama je samo bilo da ove tehničke detalje još doradimo. Uglavnom, danas je bacanje kugle, kao što vidite loše je vrijeme, ali po najavama i za jedan sat treba biti sve u redu. Pozivamo sve građane da dođu do 18 sati na fontane. Sutra je na stadionu početak u 18 sati, tako da bi trebalo doći pola sata ranije. Imamo fenomenalne atletičare, startnu listu. Tako će pred zagrebačkom publikom nastupati brojni rekorderi i osvajači olimpijskih odličja. Trke su sve brže i brže. Vidjet ćemo što će biti. Nadam se da neće padati kiša i da neće biti hladno, kako bi mogao biti brži. Iznimna mi je čast natjecati se na mitingu koji nosi ime hrvatske legende. Jednom sam čak i osvojio trofej. Čast mi je nastupati u Zagrebu. Ja sam u cirku na Dijamantnoj lizi bila izuzetno spremna i smatrala sam da tamo moj dis može leti preko 70 metara, ali 70 metara je velika barijera i trebaju se većina stvari poklopiti da bi to moglo biti izvedivo. Do jučer sam smatrala dok je bilo 30 stupnjeva da je moguće sušiti Hrvatski rekord 71.08, evo nadam se da će sada biti lijepo vrijeme i da će se moći približiti toj oznaki, ako ne i prebaciti. Na memorijalu Borisa Hanžekovića zbog ozljeda neće nastupati hrvatske olimpijke Blanka Vlašić te Sara Kolak. Sutra će na kopnenom području biti promjenjivo uz mjestimičnu kišu ponajprije u unutrašnjosti, na sjevernom Jadranu promjenjivo uz kišu. Najviše sunčana vremena očekuje se u Dalmaciji, no popodne na južnom dijelu Jadrana može pasti pokoj pljusak praćen grmljavinom. Puhaće umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar na kopnu, a na Jadranu umjerena i jaka bura s olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura zraka između 11 i 15 Celzijevih stupnjeva, na Jadranu od 15 do 19. Najviša dnevna većinom između 17 i 22, u Dalmaciji do 25 Celzijevih stupnjeva.